I u tom smislu izjave gospodina Vučića su nepotrebne. Neću reći da su opasne. Jer time daje preveliko značenje nečemu što ima određeno značenje, nije beznačajno, ali nije tako značajno. Dakle, njega se, kao ni mene, neće biti. Ni hrvatskog premijera, ni njegovog ministra vanjskih poslova, jer to je odavno, ta ptica odavno uletjela. I živi svoj vlastiti život. Ali još uvijek nije potpuno sastala, još uvijek nije spremna za prekooceanski poriv u Kosovo. Dakle, niti će se Srbija vratiti na Kosovo na način koji je tamo bila, a da je bila na pravi način, o tome sam govorio prije jednog mjesec dana, pa mi možda nisu dobro shvatili, pa shvatili su me dobro. Dakle, pa su zato ostali bez Kosova. Jer to je bio dio Srbije, više nije. Zašto nije? Na to odgovor imaju ulaze, zato što nisu bili dobri gospodari.